a i bez pomoći stranih faktora vlast u kantonu Sarajevo je promijenjena. Desilo se to krajem godine na dramatičnoj sjednici Skupštine kantona Sarajevo. Još jednu u nizu smjenu kantonalnih vlada u Sarajevu upriličila je SDA. Pokupivši nekoliko sitnih stranaka, dobiše većinu za smjenu vlade kantona Sarajevo. Višesatne rasprave i diskusije, koji su u nekim trenucima prelazile i sve granice dobrog ukusa, obilježile su sjednicu prije samog glasanja. S obzirom na dužinu trajanja sjednice, klupe su u jednom trenutku pretvorene u pravu menzu, nakon što je Elmedin Konaković u salu donio kifle i sokove. Poslije maratonske sjednice, negdje oko 23 sata, pade vlada. Ovo je nešto što je već ranije neđe dogovoreno. Ovo je dobar vid jedne vrste predizborne kampanje. Ja kao legalista prihvatam naravno sve ono što se zove natpolovična većina. Sad ću imati malo više vremena da se posvetim svojoj unuci i da se posvetim više SDP. Novi razgovori i pregovori, novo čekanje, nova vlada. Novi premijer najavi rješavanje gotovo svih problema. Sapunica o raspodjeli fotelja opet bi mogla pokvariti SDP. Prijeti se čak i tužbama. Pravni tim sa advokatskim timom SDP-a ušao već u pravnu formulaciju ustajanja sa tužbom protiv vlade i njene odluke o razrješenju članova upravnog odbora. Godina je pred nama, u njoj će se političke igre očigledno nastaviti. Mi ćemo učiniti sve sa našim partnerima, sa Savezom za bolju budućnost, da ovoj novo komponovanoj i parlamentarnoj većini i ovako sastavljenoj vladi pomrsimo političke račune.